Više od 50 događanja na 16 lokacija u gradu sa čak 8 premijernih naslova i 3 praizvedbe, koje je pogledalo oko 8000 Osjećana, sukus je još jednog uspješnog Osječkog ljeta kulture u gradu na Dravi. Manifestaciju je svečano zatvorila zamjenica gradonačelnika Jasenka Crnković. Jako smo svi sretni i hvala vam na tolikoj posjećenosti. Nadam se da se iduće godine vidimo u istom broju, ako ne još i većem. A za sam kraj predstava zagrebačkog HNK, gdje se kupuje nježnost, kombinacija teške teme, dobre režije i izvrsne glumačke interpretacije. Treba čišćenje, treba manjak, mene! Mrzim što sam tako slaba, mrzim što ništa ne razumijem, mrzim što zato toga ne vidim isto mjesto u kojem su me zaključali u mrak i onda pišem, plaćem, pišem, pišem, plaćem, pišem, pišem, plaćem, pišem, pišem! To je ženska, jedna jako ženska priča. U stvari, ja sam to uvijek vidjela kao neku priču o tome da li je moguće izaći iz tog obiteljskog kruga u kojem se nasilje ponavlja, da li je moguće prekinuti taj lanac nasilja. A osim što su zaigrali pred publikom, neki nisu mogli skriti ni oduševljenje boravkom u Osijeku. Evo ja uživam. Večeras neke kolege se vraćaju, već ja sam rekao, pa znate šta, ću ipak odspavati još jednu večer. I kako se to kaže, sve što je lijepo kratko traje. Pa se tako činilo i na ovom Osječkom ljetu kulture. No svakako tješi najava iz grada Osijeka kako već kreću pripreme za iduće, a koje bi moglo biti još i bolje.